Ako ste ikada vidjeli snimak bijelog psa koji je postao viralan na internetu, vjerovatno ste se pitali šta je toliko specijalno u tom psu. Na kraju ću ti pokazati koji je taj psu u stvari i zašto je postao internet senzacija. Ja sam vaš vodič kroz svijet trending tema i viralnih priča. Prvo, treba razumjeti šta čini psa toliko specijalnim. Pa, ovo je rijetki snimak bijelog psa koji nije samo lijep, već i ima izuzetnu osobnost. Na primjer, ovo je pasmina koja je poznata po svojoj inteligenciji i vjernosti. To znači da će taj pas biti odan svom vlasniku i lak za obuku. Drugo, treba pogledati kako se taj pas ponaša u različitim situacijama. Na primjer, ako ga se izloži novim okruženjima, on će se vjerojatno vrlo brzo prilagoditi i pokazati svoju hrabrost. To je važno jer pokazuje da taj pas ima visok nivo inteligencije i adaptabilnosti. Treće, treba istražiti zašto je taj snimak postao toliko popularan na internetu. Pa, ovo je zbog toga što ljudi vole gledati sadržaj koji je zabavan i uzbudljiv, a taj snimak ima sve to. Na primjer, ako pogledate komentare ispod videa, vidjet ćete da ljudi vole dijeliti svoje vlastite iskustva slična onima u videu. Na kraju ću ti pokazati koji je taj psu u stvari i zašto je postao internet senzacija. To je poznati bijeli pas koji je postao senzacija na internetu zbog svoje izuzetne ljepote i inteligencije. Ako voliš trending teme, top liste i viralne priče, zapratite Top Klik i uključite zvonče. Zvono.